javnost mora znati odmah, i danas je vrijeme medija kad se stvari mora znati u trenutku, kad sam na sjednici, što mi poslovnik omogućava da tražim stanku, htio tražiti stanku, Jan Roković je pretpostavio o čemu se radi i htio mi onemogućiti da kažem, čak me zapravo po kratkom postupku, što je protiv svih odredaba poslovnika, nikada to nije bila praksa, znači u radu Hrvatskog sabora, isključio sa sjednice, čak i pokušao izvaditi saborsku stražu da me izbaci, da ne bi rekao ovu informaciju koja je ključna za hrvatsku javnost. Vaš dojam uopće kako u ovom trenutku i Jandroković i HDZ i SDP reagiraju na informaciju koja se pojavila, osjećate li nervozu ili spremnost zapravo da se raščiste stvari do kraja? Dakle, s obzirom se radi o zastupniku, a znamo da HDZ ima 76 ruku, točno ruku, a jedan je vladajuće većine, mislim da je situacija jako gusta. Ono što, kako je reagirao gospodin Jandroković danas, govori o jednoj jako velikoj zabrinutosti. Ja bih se usudio reći da od danas više većinu HDZ nema. Jer sada kada krene postupak, ja mislim da bi gospodin Barišić mogao jako lako završiti, ako je nešto skrivio, tamo gdje mu je mjesto. Ali oni mogu zamijeniti zastupnika? Ne znam kakva je situacija sa zamjenama, znači u njegovoj izboru jedinici, ajmo vidjeti. Dakle, gusto jako.